U prostorijama društva Multipla skleroze grada Zagreba otvorena je računalna radionica namijenjena edukaciji osoba oboljelih od te bolesti. Opremanje radionice omogućila je regionalna zaklada za lokalni razvoj ZAMAH. Društvo Multiple skleroze ima 500 članova, od čega je petina teško pokretna i nepokretna. Najvažnija stvar je u rehabilitaciji osoba sa oboljelih od multiple skleroze da u prvoj fazi prihvate bolest, a onda da ih na neki način uključimo u naše radionice da se počnu baviti sobom. Znači da to što imaju multiplu sklerozu ne znači da prestanu živjeti na neki način, nego da jednostavno se bave i uče nove vještine, što je najvažnije. Znači, učeći nove vještine, oni mogu biti punopravni članovi zajednice. Računalna radionica Svjetom protiv nalazi se u Remetinečkoj 60, koja punih 10 godina nije uspjela riješiti problem barijera za invalide. Dakle, ograničeni smo stepenicama s jedne i s druge strane i kad smo imali edukacije za osobe sa invaliditetom, naročito koji su u kolicima, pa oboljeli od multiple skleroze itd., smo ih morali nositi unutra itd., to je stvaralo određene probleme. Upravo su to razlozi zbog kojih su otvorena računalna radionica Svi smo protiv i regionalna zaklada za lokalni razvoj ZAMAH pokrenuli računalnu radionicu jednakih mogućnosti u prostorijama društva multiple skleroze grada Zagreba, koje imaju olakšan prilaz za osobe s invaliditetom. Opremljena je računalna radionica sa 10 računala, a edukaciju će provoditi volonteri otvorene računalne radionice, koji već imaju iskustva u radu s osobama oboljelim od multiple skleroze. Mi dalje krećemo sad daleko kvalitetnije, dakle ovdje prilagođeni prostor, oni mogu ulaziti unutra, vidit ćemo koliko koncentracija njihova do sada po našim iskustvima dozvoljava da možemo raditi 2 školska sata. Obično smo radili od ponedjeljka do četvrtka, po 2 sata i tu negdje kroz cirka mjesec dana smo uspjeli sa njima odraditi onaj osnovni dio koji je potreban da bi oni se sami uključili u rad sa računom. Najveći problem kod oboljelih od multiple skleroze je što im se zdravstveno stanje mijenja iz dana u dan, čak nekad i u toku jednog dana, pa je jako teško odrediti tjedno koliko puta će doći na seminar, ali oni se trude da što više nauče i to je jako pohvalno. Računalnu radionicu otvorila je pravobraniteljica za osobe s invaliditetom Anka Slončak, a prvi tečaj odmah je započeo. Kako bi edukacija bila kvalitetnija i što je više moguće individualizirana, nekoliko će volontera biti prisutno na svakom tečaju. Zaklada ZAMAH ovaj je projekt prepoznala kao vrijedan, te dala potpunu financijsku podršku. Odluka kako je otprilike bila naravno jednoglasna od strane komisije koja je procijenila ovaj projekt vrijednim i možemo reći na neki način izuzetnim, budući da se ne radi o specifičnim računalnim radionicama, dakle namijenjenim široj masi ili populaciji, nego upravo populaciji koja je na neki način marginalizirana u našem društvu. Korištenje računala upotpunit će i obogatiti svakodnevicu osoba oboljelih od multiple skleroze, a konačno će do edukacije moći doći na puno jednostavniji i njima prilagođen način.